Šaljete e-mailove, ali nitko ne otvara, završavaju spam. Trošite vrijeme i novac, a rezultati jednostavno izostaju. Zvuči poznato, no niste jedini. Ali što ako vam kaže da problem nije u e-mail marketingu, nego način na koji ga koristite? E-mail marketing kada radi ispravno, ostvaruje najbolji povrat ulaganja od svih digitalnih kanala. On može biti vaš adut za izgradnju odnosa sa kupcima. To nije samo teorija, to je vještina, a mi smo tu da vas je naučimo. Dobrodošli na Marketing za sve, e-mail marketing tečaj. Prva stvar koju rješavamo u tečaju to je problem s isporučivosti. Pokazat ću vam tehničke tajne koje 99% ljudi uopće ne zna. Provest ću vas korak po korak kroz cPlanner i naučiti kako postaviti the key, the mark zapise koji su teme da vas email serveri uopće shvate ozbiljno. Zatim ću vam pokazati kako izgraditi kvalitetnu listu, kako je ažurirati. Naučit ćete raditi u WordPressu, naučit ćete raditi u Mailchimpu, u Moozendu, kako bi kreirali atraktivne skočne prozore koji pretvaraju posjetitelje u pretplatnike. Naučit ćemo postaviti stvarne automatizirane kampanje u alatima kao što su Moozend i Mailchimp, kroz snimljene lekcije, detaljne priručnike, praktične vježbe, checkliste, dobit ćete sve što vam je potrebno da savladate email marketing. Na kraju tečaja ne samo što ćete dobiti taj certifikat, dobit ćete znanje i samopouzdanje da možete jednostavno raditi email marketing. Prestanite nagađati. Vrijeme je da investirate u vještinu koja donosi stvarni rezultat i povrat. Broj mjesta je ograničen kako bismo vam osigurali kvalitetu i podršku za svakog polaznika. Kliknite na gumb ispod ovoga videa, rezervirajte svoje mjesto, pretplatite se na naš kanal, pratite naš za ostale savjete iz digitalnog marketinga. Vidimo se na tečaju. Pozdrav!